Ja sam Robert Mareković, dobrodošli na YouTube kanal grupe Swingers ili vam Swingers benda, kako god želite. Na ovom kanalu možete pronaći gotovo sve što smo snimili, dakle video zabilježili od 1999. godine, dakle od samog osnivanja grupe Swingers pa sve do danas. Dakle, tu je niz spotova, gotovo njih 15-ak, 20-ak, ne znam točan broj, niz televizijskih nastupa, koncertnih nastupa, a ono što možemo ubrojiti kao jedan svojevrsni bonus je i niz snimaka grupe Fantomi, dakle moje bazične grupe, koja je dakle šarala i palila tijekom 90-ih godina. U svakom slučaju, nadamo se da će vam se svidjeti ovo što možete pronaći ovdje, da ćete što češće svraćati i dakako preporučiti nas drugima. Hvala na gledanju.